I evo nas danas u novom videu gdje ću vam pokazati kako da napravite sos paradajz za zimnicu. Za pripremu vam je potrebno svježi zreli paradajz, šećer, so, ulje, peršun, bijeli luk i sirće, odsad 9%. Napisane mjere su za količinu od 5 kg paradajza. Paradajz je potrebno oguliti i izrezati na veće kocke. Sjeme možete da izvadite, ali i ne morate. U mom slučaju ja nisam vadio sjeme. U međuvremenu stavili smo tegle u rernu da se ugriju, koje će nam biti potrebne na kraju. Za blendanje paradajza koristimo najobičniji blender. Poridamo sastojke unutra i izmiksamo dok ne dobijemo željenu gustoću. Kada smo paradajz izblendali, sipamo ga u šerpu te dodajemo potrebne sastojke. Smjesu kuhamo na laganoj vatri otprilike pola sata. Pred kraj 15 minuta dodajemo sirće. Kada je smjesa skuhana, sipamo vruću smjesu u vruće tegle. Rezultat koji smo dobili na kraju izgleda ovako. Tegle je potrebno zatvoriti te prekriti nekim čaršafom ili plahtom preko noći da se pasterizuje. Dobili smo izuzetno ukusan paradajz sos sa blago kiselkastim okusom. Toliko od nas ovaj put, hvala vam i do gledanja.